Projekt Ne sjedi pet prvi je projekt financiran sredstvima Europskog socijalnog fonda u okviru kojeg je Gimnastičko društvo Osijek Žito bilo nositelj projekta. Svakako, jačanje kapaciteta provedbom ovog projekta zadnjih 12 mjeseci osobno mogu reći da je jedan od najvažnijih rezultata provedbe ovog projekta uz aktivnosti koje smo proveli sa našim partnerima, gradom Osijekom i Hrvatskim liječničkim zborom. Upravo jačanje partnerstva sa te dvije organizacije smatramo izuzetno važnim rezultatom provedbe projekta Ne sjedi pet, obzirom da smo i njima dali dovoljno saznanja za provedbu sličnih projekata. Ono što je izuzetno važno provedbom ovog projekta i provedbom vrlo kvalitetne online kampanje uspjeli smo producirati sve sadržaje koje smo planirali i nadamo se uspješno animirali građane Osijeka, ali i građane Republike Hrvatske da u svoje svakodnevne aktivnosti uključe mnogo zdravih navika. Naravno, svi sadržaji dostupni su na web stranici nesjedi5.eu uz naše popratne kanale društvenih mreža i ovim putem pozivam sve da pogledaju te sadržaje i savjete koji su tamo uključe u svakodnevni život.